Pozdrav svima, evo kako je digitalna država konačno zaživjela zahvaljujući i nažalost COVID-19 epidemije. Evo jedne kratke upute kako popuniti i potpisati obrazac kojeg ste dobili na e-mail ili na Viber ili negdje bez printanja, znači na računalu da sve potpišete i pošaljete nazad e-mailom, pa tako da ne morate imati printer. Prvo što ćete napraviti, moramo napraviti prvo potpis digitalni, znači potpisat ćemo se na bijeli papir, čisti, znači potpišete svoje ime, a najbolje što većim slovima, a ja ću ovako nešto, znači da imamo potpis na čistoj bijeloj podlozi, onda to moramo uslikati mobitelom. Koristim Microsoft Lens aplikaciju za skeniranje, da bude što čistija slika. Znači imamo potpis uslikan, relativno čisto. I sad ćemo njega, znači s mobitela spremiti na računalo. Ja koristim OneDrive, ali možete poslati e-mailom ili nekako, nije bitno. Znači samo ga spremite sa mobitela na računalo. Save. I to je to. Linkove na aplikaciju ću staviti u članak na koji ćete imati link ispod videa. Kad imamo potpis na računalu, spremite ga negdje gdje vidite, ja sam ga spremio na desktop. Idemo otvoriti paint.net aplikaciju, to je aplikacija za uređivanje fotografija. U njoj otvorimo sliku potpisa, znači osradne površine. Izrežemo samo potpis, znači izaberemo Rectangle Select, izrežemo potpis, ovako ga označimo, idemo na Edit, Copy, otvorimo novu sliku, File New, ovo ostavite kako je jer je to s dimenzije ovog izrezanog prostora, ok, i Edit, zalijepi, Paste, imamo samo potpis. Sada odaberemo, sad moramo obrisati bijeli papir oko potpisa kako bi vam ostao samo potpis, a sve okolo bilo prozirno. Uzmemo Magic Wand i kliknemo, evo vidite sad on označi crte potpisa, međutim nije baš dobro označio, to ova tolerancija regulira, to ovdje nije označio ovaj dio i cijelu crtu ispod potpisa nije označio. Malo smanjimo toleranciju i vidimo kako bolje označava. I evo ga, sad je cijeli potpis označen i sad samo obrišete to kako je, stisnete Del, Delete tipku na tipkovnici i evo ga. Znači imamo potpis sa prozirnošću okolo, još unutar slova L i slova E je ostalo ovo neprozirno, označimo i to Delete, označimo i to Delete. I sačuvamo to kao potpis ili nekako kako god hoćete i PNG format. PNG format sačuva prozirnost. Ok. I možete izaći iz paint.net aplikacije. Ovu prvu sliku ne morate sačuvati. I evo sad imamo potpis proziran. Ovdje dva dokumenta kao obrasca za popuniti. Za primjer, tu uzeo sam propusnicu za kretanje. Evo, ako imate obrazac u Wordu, znači možete ga editirati, otvorite ga u Wordu naravno, popunite što trebate, znači standardno pišete jedino znači potpis ćete dodati kao sliku, znači idemo u metanje, slike, odaberete ovaj potpis kojeg ste napravili PNG, znači prozirni, umetni, malo je velik, smanjit ćemo ga.
I vidite, on sad je, kako ga mičete, on pomiče i tekst i sve što je na obrazcu. To isključite tako da ovdje na ovoj ikonici kraj slike izaberete da je ispred teksta. I evo ga. Znači sad sliku mičete slobodno po dokumentu, možete još smanjiti da odgovara dokumentu. Evo ga. I imate potpisan dokument. Spremite ga i to je to. Pošaljete, vratite kome treba. Ako dobijete dokument obrazac u PDF obliku, onda se instalirajte Nitro PDF Reader. Besplatan je osnovni, on piše sad expired trial ovdje, zato što dobijete na početku pro verziju, ali poslije možete koristiti kao osnovnu. Otvorit ćemo u njemu, znači, obrazac. Evo imamo obrazac. Kao što vidite, to je PDF koje kao ne možete popunjavati, ali imate ovdje type text u Nitro PDF Readeru i možete tipkati Đuro Đurić. Znači možete popuniti sve. Kao što vidite, sve funkcionira. Isto tako možete dodati i potpis. Završit ćemo tipkanje teksta, finish. Imate ovdje quick sign. On vam nudi, evo ovdje već imamo moj potpis, ali evo create new signature, quick sign, znači kad kliknete prvi put ovdje će vam biti. Imate handwritten, znači možete napisati svoje ime i on vam izgenerira potpis, ako vam nije bitno kako izgleda, ali to većinom neće odgovarati. Imate crtaj, onda možete napisati svoj potpis, što isto nije baš najbolje ako nemate touchscreen i olovku, ili imate iz datoteke from file, browse i uzmete potpis, otvori. I evo ga moj potpis, ok, i stavite ga gdje hoćete. Možete ga isto smanjiti na rubu, ovako, apply. I imate potpisan dokument. Sačuvate i to je to. Eto, nadam se da su vam ove upute pomogle. Ako vam nešto nije jasno, pitajte. Linkove na aplikacije koje smo koristili, znači Microsoft Office Lens na Androidu, Nitro Reader i Paint.net ću staviti u članak, pa ih možete tamo preuzeti. Pretplatite se na moj YouTube kanal, pratite web stranicu, pratite Facebook stranicu i čujemo se.